svima. Evo, ukratko, budući je sasvim sigurno i puno toga izneseno i kroz ova dva obraćanja prije toga, spomenuti želim tek nekoliko stvari. Prvo, sindikalna strana izrazila nezadovoljstvo da se o ovome razgovaralo nakon što je proračun donesen i izglasan u Hrvatskome saboru. Smatramo da je bilo nužno, ako se željelo ozbiljno razgovarati sa socijalnim partnerima, o tome razgovarati prije nego je vlada svoj konačni prijedlog proračuna uputila u Hrvatski sabor, kako bi se mogli čuti i stavovi socijalnih partnera, pa naravno među njima sindikalne strane. To nije nešto novoga, međutim, mi smo najčešće ipak takav prijedlog proračuna dobivali prije nego li što je on išao u Hrvatski sabor. Ono što je možda i povelo vladu za time da se posebno ne obraća Gospodarsko-socijalnom vijeću je sasvim sigurno i to što nam iskustvo govori iz svih ranijih proračuna, da kad god smo davali nekakve primjedbe i prijedloge na prijedlog proračuna, da zapravo predlagač to u pravilu uopće nije usvajao i da se to više održavalo reda radi. Međutim, smatrali smo i dalje smatramo da je izuzetno važno da se o prijedlogu proračuna razgovara sa socijalnim partnerima prije nego li se o tome otvore političke rasprave u Hrvatskome saboru. U ovome obraćanju sa sindikalne strane bilo je i različitih promišljanja vezano uz puno tema. Među ostalim, kolege su spomenuli i da imaju nekakav dojam da je možda i sam taj proračun pomalo u službi uvođenja eura, što je naravno ministar Marić kategorički odbacio kao nekakvu mogućnost. Međutim, činjenica je u sljedećem, među ostalim je to i ovo. Sindikati u ovom trenutku pregovaraju o kolektivnim ugovorima u državnoj i u javnim službama, a već su praktički potpuno okviri financijski zatvoreni kroz sam državni proračun, tako da su njima zapravo već unaprijed određena i područja unutar kojih se mogu kretati i plaće, materijalna prava i sve ostalo, pa ispada da će se zapravo pregovarati o nečemu što je već unaprijed odlučeno i da